Voditelj Milan Milošević iznenadio je učesnike video snimkom na kom su zabeleženi tajni pogledi između Mione Jovanović i Stanislava Krofaka. Na snimku je prikazan. Moglo se vidjeti kako su Stanislav i Miona razmenjivali poglede tokom jednog od emotivnih trenutaka u realitiju. Njihova gestikulacija i izrazi lica privukli su pažnju javnosti te su mnogi počeli da nagađaju da li oni i dalje kriju emocije. Iako nije otkriveno šta je tačno izazvalo ove poglede, oni su definitivno bili dovoljni da podstaknu brojne spekulacije i rasprave među fanovima realitija. Stanislav i Miona su već ranije bili predmet interesovanja javnosti zbog svojih odnosa u kući, ali ovo je svakako podiglo tenziju na viši nivo. Ja ga nisam pogledala te večeri ni jednom. Kada se dešavalo da pogledam, ja kažem da jeste. Sada nisam, to tvrdim. Rekla je miona. Miljana je meni rekla kada smo izašli, si vidjela da se mi ona i Stanislav gledaju. Zaparalo mi je uši deo pesme, oči su mi more i jadransko, ja na primjer pratim svaki pogled. Ne vjerujem da je gledao sa namjerom. Rekla je Maja. Na toj žurki ne, Par puta kad sedne, baci pogled, ali ništa da gleda. Pogleda i makne pogled, rekao je krofak. Sve sam videla, posle ispada da Miljana budala. Nikada nisam izrekla laž, osim kada sam pričala o svojim ljubavima. Ša ne želi da se pomiri sa tim. Malo, malo, pa gleda u mionu. Ja da hoću da ložim ljude, poludili bi ovdje ljudi. Ovo je istina. Drago mi je što su ovo pustili. E zbog toga vide ljubav između Stanislava i Mione, rekla je Miljana. Ne mogu ja, ovo su tvoji prijatelji 12 godina, rekla je mi Ona, odnosno Miljana, mi nije prijatelj, rekao je Ša. Njeni roditelji će da te tuže. Ona nema mira od tebe, rekla je Miljana. Vi ste razjebali vaše veze, rekao je Ša. Ako on primeti da ona gleda, znači da i on gleda. Ispada tako. Ne mogu ja da vidim da me neko gleda ako ja ne gledam. Da, može da se desi milion puta da pogledam koga ne treba. To može da se desi. Da li su pogledi slučajni ili nisu, to je druga stvar. Očito da ima nešto. Stanislav ima to da prizna. Rekao je Lijepi Mića. Učesnica elite Miljana Kulić spojila je ljute rivalke Mijonu Jovanović i Maju Marinković, pa ih je obe navela da pričaju o bivšem, odnosno starletinom sadašnjem dečku Stanislavu Krofaku. Miljana je inzistirala da Maja mi i ona iznesu svoje mišljenje o njemu, pa su svi pomno slušali šta se dešava tokom emisije. Danas ću imati zanimljive goste sa kojima ću govoriti o dešavanjima u Beloj kući. U Beloj kući imamo mnoge pravarante, koji se trude da na svaki način isplivaju u prvi plan. Među parovima postoji veliki rivalitet. Mnogi su spremni na sve. Sada je potrebno da daju gas, pa su upravo zbog toga spremni na sve. Moje prve gošće danas će biti Maja i Miona. Nekada su bile drugarice, a sad ćemo vidjeti. Miona, kako komentariše što što je Maja završila sa Stanislavom? Upitala je Miljana. Ne zanima me to. Stanislav me apsolutno više ne zanima. Ima pravo da bude sa njim dok je živa, kazala je mi ona. Ustani i zakuni se da ga ne voliš više, dodala je Miljana. Ne pada mi na pamet da se kunem za takve stvari, iskreno. Što se Stanislava tiče, nemam nikakvu potrebu da se kunem. Mene srećnom čini nenad i ja smatram da je to samo jedno važno, kazala je mi ona. Kako komentarišeš to što tvoji roditelji nisu za taj odnos? Kao što su ti i rekli kad su došli za novu godinu, upitala je Miljana. Ja imam pravo da postupim kako ja želim. Mislim da je potrebno da me puste da ja radim šta želim. Ako to ne bude dobro po mene, onda neka me puste, da sama to uvidim, kazala je mi ona. Maju, kako je došlo do toga da ti se dopadne Stanislav i da sa njim uđeš u emotivnu vezu, upitala je Miljana. To je sve spontano došlo. Moram samo da kažem da sam ja primetila da je mi ona postala malo bliža Saša i da je posljednjih nedelju dana nežnija prema njemu. Moram da kažem da sam ja sto posto iskrena i da ne sumnjam u njega, kazala je Maja. Da li je to istina što pričaš, upitala je Miljana. Da jeste, kazala je Maja. Kako se desilo baš da kada je Miona bila sa Stanislavom po trčko, da baš tad sa njim ozvaničiš odnos? Upitao je ša. To nema nikakve veze. Kao što sam i rekla, sve se nekako desilo spontano. Istekla je maja. Miona, da li bi pristala da razgovaraš sa Stanislavom? Kada bi on pristao na to? Upitala je Miljana. Ne, ne bih pristala. Ne zanima me uopšte razgovor sa njim kazala je Miona. Bivša drugarica Mione Jovanović je otkrila zbog čega Ša misli da ga Miona voli. Iako svakodnevno dokazuje da tu ljubavi nema. U aktualnoj sezoni Realitija Elita veza između Nenada Aleksića Ša i Mione Jovanović je predmet brojnih spekulacija i komentara javnosti. Drama i svađe između ovo dvoje učesnika ne jenjavaju a danas su ušli u žestok okršaj pun teških reči i optužbi. Situacija je postala još zanimljivija kada je Mima Živković, pevačica i bivša zadrugarka, javno prokomentarisala dešavanja. Ona je izrazila svoje iznenađenje i razočarenje nenadovim postupcima, pa nikad brutalnije oplela po njihovoj vezi, a onda otkrila i da li je Ša želeo da se sazna da su mi ona i on imali seksualni odnos. Njihov odnos je mučenje duše. Tu nema ljubavi. Da, istina je da je šah hteo da se sazna za njihov odnos. A ako su ga imali, ja nisam vidjela, jer je iskompleksiran. A ova mu je kao štiti. On nije čovjek od poverenja. A ona je mlada, normalno da je prija kada legnu zajedno. Nije toliki robot i on to meša sa ljubavlju, ako je spavala sa njim, on se drži za tu slamku spasa da ga voli. Ponavljam, ne voli ni Stanislava ni Ša. Da je Stanislava volela, ne bi se zaljubila u drugog muškarca. Kada se desi prava ljubav, tu ne postoji drugi muškarac. U Ša se zaljubila, ali joj se zgadio kada je vidjela njegovo ponašanje. Sada gura priču na silu jer ima trenutno pogrešne vrednosti u glavi i to će verovatno skupo da je košta po izlasku. Očigledno je da im je potreban pojedinačni rad na sebi podhitno po izlasku iz realitija, jer su oboje duševno oboleli i izgubili kompas. Istakla je Mima za Pink RS. Stanislav Krofak je uspeo da izludi Mionu i Ša, a reper je doživeo pomračenje Stanislav Krofak i Nenad Aleksić Ša su danas zajedno gostovali u novoj emisiji Miljane Kulić, koja je već prikupila simpatije publike. S obzirom da je Kulićava dovela aktualne učesnike elite i postavila im pitanja koja su najviše interesovala gledalce realitija. Naime, najpre su gostovale Miona Jovanović i Maja Marinković, a zatim Stanislav Krofak, i Ša, koji su iskreno govorili o svom odnosu, vezama, ali i ostalim ukućanima. Međutim, Ša je zbog jednog pitanja napustio emisiju, a Stanislav je dao po gasu i opleo po Mioni i Reperu. Da li braniš Mioni da se druži sa mnom? Upitala je Miljana. Da, kada budeš prestala da me provociraš i da me vređaš, tada možda dozvolim da se opet družite. Do tada ništa od toga, rekao je Ša pa napustio emisiju. Stanislave, zbog čega misliš da se Miona nije pojavila sada sa tobom u emisiji? Upitala je Miljana. Moraš to da pitaš Mionu. Moguće da Ša ne želi da ona bude pored. Mislim da on smatra da bi se tu desilo nešto ja bih devojku pustio ako sam siguran, kazao je Stanislav. Mi ona je prekinula komunikaciju sa Miljanom Kulić, koja nemo lepa mišljenje o njenoj vezi sa Ša. A reper je uspeo Jovanovićevoj da zabrani kontakt sa svim ukućanima koji joj govore protiv Aleksića i generalno njihove veze. Zbog čega mnogi smatraju da je mi ona sada dresirana, odnosno da nema svoje mišljenje već da mora samo i isključivo da radi ono šta joj ša kaže.